Zapravo sve počinje i završava s gospođom Martom. Njoj se niko pametan ne želi zamjeriti. Moglo bi se reći da je ona kraljica kvarta. Ili je barem bila. Dok nije stigla doktorica Olga. A onda imamo Paulu. Ona i Marta su najbolje prijateljice, još od djetinjstva. Marta je uvijek imala zadnju riječ, a Paula nije uvijek bila najsretnija s tim. Ko pčela matica je njena pokorna radilica. Paula bi me ubila da to čujem. Paula je oduvijek bila ljubomorna prema Marti. Kao da je samo čekala trenutak kad će zauzeti njeno mjesto. Vjerujte mi, Paula samo na van izgleda kao da je nježna i nevina. Zapravo je vuk u njanjećoj koži. Ana je malo drugačija, mirnija, tiša. Nekad me tako podsjeća na Martu i Paulu. A nekad je njihova sušta suprotnost. A činjenica je da su nerazdvojne još od srednje škole. Uvijek sam željela vjerovati da je Ana dobra osoba. Ili se bar trudi biti.